Ozdižem se u visine, ozarena sretna lica. Ispod mene su planine, letim, letim kao ptica. O, pjesma ti je krasna, ali bi disi jasna. A zašto? Pa, ima jedna sitnica. Ti nisi ptica. Pa šta ako nisam? Mogu zamišljati da letim. Moje misli su slobodne. A da, ali opet ne možeš letjeti, ne, ne. A možda i mogu. A kako to možda možeš? Pa znaš da nam je Ultra obećao da će nas jednom povesti sa sobom na let? O, sad se sjećam. Ali kako? Mislim, kako ćemo letjeti? Pa ne znam ni ja. Ako je ono sa krilima, onaj paragliding, ja to ne smijem. Pa onda nam samo preostaje da provjerimo. Tako je. Ultra, dolazimo! Za sve probleme, za sve dileme, Ultra ima rješenje! Ultra, Ultra! O, dobrodošli, prijatelji! Želimo da sa visine gledamo svijet. To jest, da nas vodiš na let. A tu smo, znači. Pa dobro, pripremite svoje kamere da snimate prekrasne prizore, a ja ću napuhati svoj narančasti balon. Balon? Balon? Da, letimo balonom koji ću napuniti helijumom. Idemo! Wow, fantastično! Ma ovo je fenomenalno! Vidi tamo naš grad! Kako su kućice! A malene su kao kockice. Automobili kao igračke. Pa nešto nije u redu sa balonom. U pravu si, nešto se događa. Kao da će eksplodirati. Ako se to desi, stvarno smo u opasnosti. Pa neće valjda eksplodirati. Ipak hoće u pomoć. Ne, u pomoć, pomozite. Učini nešto! Učini nešto, Ultra, molim te! Smirite se, prijatelji! Zar mislite da nemam rješenje za sve situacije? Pazite ovo! Je, bravo, Ultra! Spasio si nas! A prijatelji moji, ja vas nikada ne bih doveo u opasnost. Zato uvijek imam spremno nekoliko rješenja. A tu su i padobrani. Hoćete li da skočimo? Ne! Drugi put. A vidiš kako sam dosanjala san da letim. Znaš onu izreku? Pazi što sanjaš, jer snovi se mogu i ostvariti. Uzdižem se u visine, ozareno sretna lica. Ispod mene su planine, letim, letim kao ptica. Sve si teme, uvijek su u tvojoj glavi riječi ljubavi. Kaži, reci, progovi.